Bog djeco, danas vas vodim na jedno posebno putovanje. Zatvorite oči i zamislite otok koji ne možete pronaći na karti. Otok gdje žive svi snovi koje su djeca zaboravila. Tamo kreće Luka. Krenimo zajedno u ovu čudesnu pustolovinu. Luka je otok zaboravljenih snova. Bio je tmuran, kišni dan. Nebo je bilo sivo, kapljice kiše kucale su po prozoru kao da žele ući i igrati se. Luka je sjedio u svojoj sobi, zamotan u dekicu, dok su mu čarape klizile po parketu svaki put kad bi ustao po kekse. Sve igračke bile su složene na policiji, tihe, zaboravljene. Dan je bio dosadan, a mašta usporena. Dok je pregledavao ladice, ugledao je staru slikovnicu. Imala je poderane rubove i tragove čokolade na zadnjim stranicama. Naslov je bio ispisan velikim šarenim slovima. Snova nikad previše. Zvuči poznato, šapnuo je sebi. Bio je mali kad ju je zadnji put otvorio. Počeo je listati stranice, tu su bile ilustracije čudnih otoka, letećih medvjedića, djece koja pričaju s mjesecom i zaboravljenih prijatelja koji noću lutaju među zvijezdama. Ubrzo su mu se oči počele sklapati. Knjiga mu je pala iz ruku, a glava mu je lagano klonula na jastuk. Kada je ponovno otvorio oči, bio je negdje drugdje. Nebo je bilo boje lavande, a ispred njega prostirala se plaža od svjetlucavog pijeska, koji je mijenjao boje pod svakim njegovim korakom. Udaljeno more šaptalo je tihe melodije. Baloni su letjeli nebom, a zrak je mirisao na vaniliju i jagode. Na drvenom stupu ispred njega pisalo je: Dobrodošao na otok zaboravljenih snova. Gdje sam ja to? Šapnuo je Luka. Napokon si stigao, začuo je glas. Ispred njega stajao je netko poznat, njegov plišani medvjedić Hrko. Imao je zakrpano uho, ali topli osmijeh koji je Luka odmah prepoznao. Hrko, povikao je Luka i potrčao mu u zagrljaj. Nisam te vidio godinama. Točno, odgovorio je medvjedić, jer si me zaboravio. Luka se sjetio. Kada je krenuo u školu, igračke su polako nestajale s njegovog kreveta. Hrka su spremili u kutiju i stavili na tavan. Od tada ga nije vidio. Ali kako sam sad ovdje? Ti si među rijetkima koji su stigli budni, reče Hrko. Većina djece nas zaboravi zauvijek. Mi onda završimo ovdje, na otoku koji nitko ne traži. Prošetali su kroz šumu čudnih stabala. Grane su bile napravljene od olovaka, a umjesto lišća visile su raznobojne perlice. Na livadi su skakali nevidljivi prijatelji, ostavljajući tragove u travi. Jedna stara lutka ljuljala se na grani i pjevušila melodiju koju je davno netko zaboravio. Svaki od nas ovdje nabijada ima priču, rekao je Hrko. Svi smo nekada bili nečiji san. U središtu otoka bila je velika kula od knjiga, neka vrsta knjižnice. Stranice su se listale same od vjetra. Na samom vrhu, pod staklenim kupolom, sjedio je starac s dugom bijelom bradom. Bio je to čuvar sna. Luka, rekao je, čekali smo te. Malo je djece koja se mogu vratiti ovdje kad jednom zaborave. Zašto sam ja uspio? Zato što još uvijek vjeruješ. I zato što ti je stalo. Luka je sjeo pored čuvara. Pogled mu je pao na knjige. U svakoj su bile priče koje su djeca zamislila, ali nikad nisu završila. Neke su bile prazne, neke su se gasile. San je živ dok ga netko sanja. Luka je proveo sate pričajući sa snovima. Bio je tu avion koji je letio samo unatrag. Govoreća žlica koja je znala sve o svemiru. Djevojčica iz crteža koja je željela naučiti pjevati. Zmaj koji se bojao visine. I jedan zaboravljeni djed kojeg nitko nije nacrtao do kraja. Svatko je imao priču. Svatko je čekao da ga netko ponovno izgovori. Ali što mogu učiniti? Pitao je Luka. Hrko mu se nasmiješio. Možeš nas odvesti natrag. Kako? Tako da nas se ponovno sjetiš. Da nas spomeneš. Da ispričaš naše priče. Luka je tada odlučio. Napravit će knjigu snova. Sjećanje na sve što je čuo. Sjeo je s Hrkom i čuvarom i danima pisao. Crtao. Bilježio. Svaka stranica bila je šarena i jedinstvena. Pisao je kako bi svijet opet mogao sanjati. Kada je završio, čuvar mu je dao poseban ključ. U obliku olovke. Kad god ovu knjigu otvoriš i pročitaš nečiju priču, taj san se vraća kući. Luka je zatvorio oči i sve se počelo vrtjeti.
Otok se sve više gubio u svjetlosti. Probudio se u svom krevetu. Kiša je još padala. Slikovnica snova nikad previše bila je tamo gdje ju je ostavio, ali sada je bila deblja. Stranice su bile drugačije. U njima su bile ispričane sve one priče koje je čuo. Luka nije gubio vrijeme. Već sljedeći dan otišao je u knjižnicu. Zamolio je knjižničarku može li jednom tjedno čitati djeci. Počeo je s pričom o zmaju koji se bojao visine. Djeca su se smijala i pitala postoji li još takvih priča. Naravno da ih ima, rekao je Luka. I svaki tjedan donio je novu. Kako je vrijeme prolazilo, čuo je djecu kako crtaju zaboravljene likove. Roditelji su govorili da su djeca počela pričati snove koje dugo nisu spominjala. Jedna djevojčica je čak nacrtala svog plišanog Medu i rekla da ga sad ponovno traži. Hrko se jedne noći pojavio na njegovom prozoru. Snovi se vraćaju, Luka Laje, rekao je. Uspio si. A Luka je znao. Sve dok postoji dijete koje sluša priče i vjeruje u čuda, otok snova će postojati. I snovi nikad neće biti sami. Pouka priče. Mašta je poput svjetla. Ako je njegujemo, ona osvjetljava svijet oko nas. Čak i kad odrastemo, ne smijemo zaboraviti snove, jer upravo oni nas potiču da budemo kreativni, suosjećajni i hrabri. Svaki crtež, igračka i izmišljena priča imaju vrijednost, jer čuvaju dijete u nama živima. Draga djeco, hvala što ste bili s Lukom na ovom čudesnom putovanju. Snovi nikad ne nestaju, samo ponekad čekaju da ih se ponovno sjetimo. Ako vam se priča svidjela, lajkajte video i pretplatite se na kanal. Do sljedeće pustolovine, nastavite sanjati.